i onih prijedloga koje smo dobili, da tako kažem, ispod žita, jer je potpuno netransparentna procedura donošenja novog zakona o radu koja već 20 mjeseci, više od 20 mjeseci traje u Hrvatskoj. Napravili smo naše prijedloge za izmjene i dopune sadašnjeg zakona o radu sa najglavnijim prijedlozima koje je ovdje Marina Palčić iznijela. I s tim prijedlozima ćemo vrlo brzo ići u saborsku proceduru. Druga stvar, reagirat ćemo na aktualni zakon o radu čim on bude upućen u proceduru. Jednako tako uputili smo pitanje premijeru Andreju Plenkoviću zašto provodi potpuno netransparentno 20 mjeseci razgovore o jednom od najvažnijih zakona u Hrvatskoj. I ja bih ispred Radničke fronte ovdje pozvala ljude da upravo na ovaj zakon o radu, izađu na ulice, da upravo na zakon o radu reagiraju, i to vrlo glasno, jer je ovaj zakon koji će uistinu staviti radnike u podređenu poziciju i ova vlada uistinu koristi koronu da bi ovaj zakon o radu učinila zakonom koji će zapravo dresirati radnike, a sad ću objasniti zašto. Znači, vlada je već na početku korone u 3. mjesecu 20. godine pokušala derogirati neke odrednice socijalnih i radničkih prava i na to je reagirala Europska konfederacija sindikata vrlo oštrim pismom. Nakon toga vlada je shvatila da ne može na taj način derogirati radnička prava i krenula pomno i predano prolaziti kroz zakon o radu. Ali na koji način? Ne na način da riješi one probleme koji su nastali u zakonu 2014. godine kada je omogućeno lakše otpuštanje radnika i kada smo došli na najviše mjesto u Europi po tim prekarnim, nesigurnim ugovorima o radu, nego na način da zapravo riješi svoj problem. A vladin problem je statistika. Vladin problem je statistika u kojoj smo najgori po tim nesigurnim ugovorima o radu u Europi. I ono što vlada će napraviti ovim izmjenama, odnosno novim zakonom o radu, je da će zapravo ugovore na neodređeno, znači standardne ugovore u radu i standardna radna mjesta učiniti u potpunosti nesigurnima. I to je ono... Radni uvjeti kao što je to i predviđeno. Moje ime je Palčić Marina i ja sam iz Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske. Dakle, fleksibilni radni uvjeti kao što je rad od kuće i fleksibilno radno vrijeme u europskim direktivama predviđeno je kao mogućnost za radnike. I to se osobito odnosi na one radnike, roditelje, primjerice sa manjom djecom, kako bi svoje rasporede rada mogli prilagoditi nekim trenutnim životnim potrebama. Međutim, Ministarstvo rada predlaže da to bude mogućnost poslodavca. I suprotno direktivama Europske unije, takvi radni uvjeti i takvo radno vrijeme, fleksibilni su samo za poslodavce. Ta mogućnost dana poslodavcima mogla bi rezultirati radnicima koji će raditi duže, koji će raditi bez slobodnog dana, koji će raditi bez dnevnih pauza, gdje prekovremeni rad neće biti evidentiran, a kamoli plaćen. Ono što je najšokantnije je da za to nije predviđena niti prekršajna mjera za poslodavce. Nije sukob rada i kapitala. Dakle, to je nešto što traje već stoljećima u ovom sustavu koji se zove kapitalizam. SDP kao politička stranka uvijek je na strani slabijeg. Dakle, u ovom slučaju to je radnik. Jer, nažalost, još u Europskoj uniji, u Hrvatskoj, rad se promatra kao jedan od faktora proizvodnje, dakle kao zemlja i kapital, što zapravo nije dobro, to je dehumanizirajuće. I upravo ovo što su kolege, zapravo kolegice, ispričale prije mene vam govori jednu vrlo jasnu stvar. I vidite samo koliko ima primjedbi na jedan zakon koji se mučki donosi, a kažem zašto se mučki donosi. Zato jer vlada Andreja Plenkovića zapravo koristi COVID krizu, znači da pokuša progurati, dakle, neke izmjene ili dopune zakona koje su definitivno idu na štetu radništva u Hrvatskoj. Dakle, mi ne radimo ovdje razliku između ljudi koji rade u privatnom i javnom sektoru. Dakle, svi oni mogu biti pogođeni ili nagrađeni, ovisno kako gledamo, dakle, kroz donošenje novog zakona o radu. Dakle, jedan netransparentan, definitivno netransparentan pokušaj
nametanja nekih stvari, umjesto da se organizira šira društvena rasprava, se organiziraju okrugli stolovi, dakle ono što ću mi kao SDP inzistirati, dakle ovo se sve radi, da tako kažemo, ispod stola. Dakle, to je naša... Pa, hvala lijepo. Znači, moje ime je Tomislav Kiš, glavni tajnik Novog sindikata. Jedni smo od organizacija koji su od prvog dana članovi ove naše koalicije. Pa prvo da kažem zašto je nastala koalicija. Koalicija za bolji i kvalitetni zakon o radu ili za radnički zakon o radu nastala je u pravilu iz potrebe. Poučeni dosadašnjim iskustvom, specijalno 2014. godine, kad je donesen zadnji puta novi zakon o radu, koji je po nama napravio dosta nereda zajedno u kombinaciji sa zakonom o reprezentativnosti i u kolektivnim pregovorima i u odnosu poslodavaca i radnika, stavio je radnika još veći podređeni položaj. Ovaj puta smo se željeli okupiti nešto malo ranije, znajući da ide najavljena izmjena zakona o radu, da se to priprema. Ono što nas je prvenstveno zasmetalo, to je ta jedna određena velika netransparentnost. Znači, radna grupa i vlada su to predali i dali prijedlog reprezentativnim središnjicama, članovima gospodarsko-socijalnog vijeća, što nas u pravilu ne smeta, neka to i je njihov posao. Međutim, smatramo da je ovaj zakon puno prevažan, donosi prevelike promjene i da utiče na strahovito veliku sferu života i utiče i na demografiju i na BDP, da bi ostali bez komentara. Mi smo jednostavno željeli, s obzirom da okupljamo u inicijativi organizacije koje su direktno na terenu, koje imaju konkretna znanja i saznanja, dati prvi puta smišljene, prave i, da tako kažem, konzekventne prijedloge na nove izmjene zakona o radu. Na određeno. Da smo svjedoci enormnog iseljavanja iz naše države, da smo svjedoci prekarijata i života u zaista, ne gotovo bismo mogli reći, ne na rubu siromaštva, nego u siromaštvu jednog velikog dijela radnika. I sve te činjenice nisu dovoljne da Vlada Republike Hrvatske shvati da je na potpuno krivom putu, ne samo ova vlada, nego i one prije nje. Ni to nije dovoljno, nego se i dalje nastoji raditi na, što je rekao kolega Dončić, u službi kapitala, umjesto da se okrenemo radničkim pravima koja su jedina koja će nas dovesti do nekakve bolje situacije. Ne samo da se krše radnička prava i da im se oduzimaju, da je rad na određeno postao gotovo normalna pojava u Hrvatskoj, da se uvode po ovom novom prijedlogu prikrivene i otvorene fleksibilizacije razno razne vrste rada. Sve to zajedno još možemo staviti u kontekst propadanja znanosti, što je govorila kolegica Peović. Znači, sada konkretno imamo situaciju sa željom vlade koja je donijela odluku o likvidaciji Brodarskog instituta. Mi svjedočimo propastima laboratorija i instituta u Rade Končaru, IGH. Znači, jednom mogli bismo reći slobodnom padu znanosti, a znanost je upravo ta koja će omogućiti razvoj i omogućiti kvalitetna radna mjesta. Što će naravno imati onda i efekt na demografiju, što će onda imati efekt i na prestanak, nadajmo se, iseljavanja i što će onda imati efekt naravno i na dostojanstvene uvjete rada.